Selo Bobovica, selo tišine, kamena i planinske upornosti, Bjelašnica. Dobrodošli na moj kanal. Nalazim se na našoj lijepoj Bjelašnici, na kojoj se nalazi jedno prelijepo selo Bobovica. Kada se krene visoko na Bjelašnicu, tamo gdje planina više ne pita ko si, nego koliko možeš izdržati, stiže se do Bobovice. Sela koje ne viče, ne reklamira se, ali ostaje duboko u pamćenju svakome koga jednom vidi. Selo Bobovica nije veliko selo, ali je velika priča. Selo Bobovica se nalazi na južnim padinama planine Bjelašnice na velikoj nadmorskoj visini od 1306 metara i okruženo je prostranim pašnjacima, kršem, kamenim kućama i vjetrovima koji ovdje nikada ne spavaju. Selo Bobovica se nalazi u opštini Trnovo. Zimi je surova, često odsječena snijegom, a ljeti tiha i prozračna, sa pogledima koji se pamte cijeli život. Ovo je tipično visoko planinsko selo, gdje se život uvijek mjerio prirodom, ne satom. Ime Bobovica prema predanjima veže se za staroslavenske riječi i biljke koje su nekada ovdje rasle, ali i za teren kamenit, tvrd, bobast. Ovdje je sve čvrsto, zemlja, kamen, ali i ljudi. Selo Bobovica se u pisanim tragovima spominje još u osmanskom periodu kao dio planinskih naselja čiji je zadatak bio čuvanje stoke, puteva i planinskih prolaza. Život u Bobovici nikada nije bio lagan, ali je bio čist, jasan i pošten. Stanovništvo ovom sela se uglavnom bavilo stočarstvom, ovce, krave, konje, proizvodnjom mlijeka, sira, kajmaka, sezonskom ispašom, ljeti na planini, zimi, niže sakupljanjem drva i sijena. Gotovo svaka kuća imala je tor, štalu i prostor za sir. Djeca su rano učila šta znači rad, ali i sloboda, jer planina daje umor, a oduzima strah. Selo Bobovica je bila dio katunskog sistema. Ljudi nisu cijelu godinu boravili u selu. Ljeti su izlazili visoko na pašnjake u katune gdje su provodili mjesece sa stokom. To su bila mala kamena naselja, često bez struje i vode, ali puna života. Tu se pričalo, pjevalo, prenosilo znanje s koljena na koljeno. Kuće u Bobovici su građene od kamena sa debelim zidovima koji su čuvali toplotu zimi i hladnoću ljeti. Krovovi su nekada bili od šindre ili kamenih ploča. Svaka kuća u selu je imala ognjište, malu sobu za porodicu, prostor za stoku ili hranu. Nije bilo luksuza, ali je bilo reda i dostojanstva. Stanovništvo Bobovice bilo je duboko vezano za vjeru i običaje. Vjera se živjela tiho bez buke, ali sa poštovanjem.
U selu su se obilježavali vjerski praznici, sezonski običaji vezani za stoku, okupljanja porodica tokom ljeta. Posebno su bila važna zajednička okupljanja, jer na planini niko ne preživljava sam. Zime na planini Bjelašnici su nemilosrdne, snijeg je znao zatrpati vrata, putevi su nestajali, ali selo je ostajalo odsječeno danima, nekada i sedmicama. Ljudi u selu su se pripremali unaprijed. Drva su složena do proljeća, suho meso i sir, sijeno za stoku. Ovdje se znalo, ko ne misli danas, neće dočekati sutra. Selo Bobovica je doživjela iseljavanje. Mladi su otišli u gradove u potrazi za lakšim životom. Danas u selu živi samo malo starih stanovnika. Neke kuće su napuštene, ali još uvijek stoje kao svjedoci vremena. Ljeti se selo ponovo probudi, dolaze potomci, pastiri, planinari, ljudi koji traže mir. Bobovica danas ima ogroman potencijal. Planinski turizam, pješačke i biciklističke ture, etnoturizam, fotografija i snimanje prirode. Ovdje dolaze oni koji žele tišinu, zvuk vjetra i pogled koji odmara dušu. Bobovica nije samo selo, ona je priča o opstanku, o ljudima koji su živjeli u skladu sa prirodom, bez buke, bez viška, ali sa puno snage. Ovo je mjesto koje nas podsjeća kako se nekada živjelo, kako je malo potrebno bilo za mir i koliko vrijedi sačuvati ono što polako nestaje. U blizini sela Bobovica, skrivena u tišini padina Bjelašnice, nalazi se Vilina pećina. Nije velika niti istražena, kao poznate pećine, ali upravo u tome leži njena posebnost. Mještani je pamte kroz predanja i priče koje su prenosile s koljena na koljeno. U dugim zimskim noćima, dok je snijeg znao zatrpati cijelo selo, po narodnom vjerovanju u ovoj pećini su nekada boravile vile. Tajanstvena bića planine, zaštitnice prirode, izvora i šuma. Zato su se stariji ljudi uvijek prema tom mjestu odnosili sa poštovanjem. Nije se galamilo, nije se ulazilo bez potrebe, jer se vjerovalo da planina pamti svaki korak. Prema popisu stanovništva iz 1971. godine u selu je živjelo 327 stanovnika. Prema popisu stanovništva iz 1981. godine u selu je živjelo 175 stanovnika. Prema popisu stanovništva iz 1991. godine u selu je živjelo 100 stanovnika. I prema zadnjem popisu iz 2013. godine u selu je živjelo 57 stanovnika. Dok stojite ovdje na Bjelašnici, u Bobovici, shvatite da je tišina nije praznina. Tišina je govor prošlih generacija. Ako vam se sviđaju ovakve priče o zaboravljenim selima i planinama, zapratite moj kanal Amel Beširević Bih, podijelite video i ostavite komentar, jer dok pričam o njima, ona još uvijek žive.